dolazim iz odbojkaškog kluba Velež iz Nevesinja. Ovo nam je također prvi međunarodni turnir. Nemamo ni mi velika očekivanja, došli smo prvenstveno ovdje da se zabavimo i da upoznamo nove prijatelje i poznanstva da steknemo. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you'll find there's nothing there to hide. Take me as I am. Ste počeli novu ligu? Nova liga pa otpočela je pobjedom u prvom kolu, igralo se u nedelju, utakmica protiv ekipe Gacka. Pobjedili smo 3-1, užili smo zaista dugo u borbu, iako smo bile mlađe od protivnica, ipak smo uspjeli. Nekako sad svi od vas očekuju prvu ligu Republike Srpske. Pa svakako je da je to neki realan cilj, ali ako ne ove godine, sigurno idući par godina, jer smo mi svjesni svog kvaliteta, samo svakako potrebno i iskustvo i još. U kojoj ste ligi, evo da nam ispričaš malo trenutnu situaciju? Trenutno nastupamo u drugoj ligi Republike Srpske. Ambicije su nam da uđemo ove godine u prvu ligu. Sada za vikend se nastavlja prvenstvo. Također takmičimo se i u kadetskoj ligi gdje smo se plasirali među 8 najboljih ekipa u Republici Srpskoj. Za vikend također igramo protiv Gacka meč u Nevesinju. Imaju i također i pionirke, one isto su prošle u drugi krug, tako da imamo taj kontinuitet dobrih rezultata. Kada se sumiraju utisci, sezona je iza vas vrlo uspješna, kako je ocjenjuješ? Pa za mene je vrlo specifična na svoj način, dakle, sezona, ali veoma uspješna za naš tim. Dakle, ostvarili smo taj primarni cilj, to je bio ulazak u prvu ligu. I pionirke su igrale zaista odličnu sezonu i na kraju jako smo svi zadovoljni i srećni što smo uspjeli ostvariti plasman u prvu ligu. You know it's true. Everything I do, oh, I do it for you. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Da uručim pobjednički pehar kapitenu novog šampiona Republike Srpske za sezonu 21-22. Ekipa odbojkaški klub Velež Nevesinje. You know it's true. Everything I do it for you.
I zamolio bih sve ekipe da se ne razilaze zbog zajedničke fotografije. Pa evo, ja ti čestitam i tebi kao ti si kapitan ekipe, je li tako? Jeste, tako je, hvala puno. Dobro, utisci su siguran sam pozitivni. Naravno, mislim, još nismo svjesni uspjeha koji smo postigli. Naravno, ovo je veliki uspjeh za naš klub. Ovo je naša ekipa koja je prije 2020. godine bila i pionirski šampion i drago mi je da smo objedinili te dvije titule. Kažu da ste vi jedan mali klub ogromnog srca. Slažem se sa tim. I još kažu da ste mali klub velikog srca sa odličnim učenicama. Tako je, nije se promijenilo ništa. Hvala ti i želim vam puno uspjeha u nastavku karijere. Hvala puno i vama. Najljepše stranice odbojkaškog kluba Velež ispisale su Sofija Bratić, kapitan ekipe, Marijana Brkić, Ivana Okuka, Marija Torović, Sara Mavrak, Aneta Ivković, Sanda Čvoro, Vanja Vuković, Vlana Šarenac, Maja Pljakić, Ines Ivković, Ana Perović, treneri Predrag Nikitović i Siniša Čabrilo. Velež i Bratunac izborili su nastup na završni turnir za prvaka BiH. Na kraju da prenesemo izjavu čovjeka koji je već godinama u odbojci, ugledni sportski radnik i sinonim za odbojkaški sport na ovim prostorima. Gospodin Đorđe Likić sa osmijehom na licu odgovarao je na naša pitanja, svjestan i sretan što je ženska odbojka doživjela pravi procvat. You know it's true.